Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Krist. A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepo vas pozdravljam poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji Z1 televizije, VTV-a, Plave televizije, Slavonsko-brodske televizije, ETV-a, Herceg Bosne i televizije Jadran. Ja sam Branimir Gubić, dobrodošli u Argumente u kojima danas otvaramo temu poslušnosti u crkvi. Pitamo, što je poslušnost i na čemu crkva temelji govor o poslušnosti? Tko treba biti kome poslušan u crkvi? Koje su posljedice neposluha? Koje su to mjere i kazne o kojima govori zakonik kanonskog prava? Traži li se poslušnost i u kojim slučajevima od vjernika laika? Na ova pitanja odgovore ćemo nastojati dobiti u idućih 40 minuta. Naši gosti su sisački biskup Vlado Košić, pater Dalibor Renić, provincijal Hrvatske pokrajine Družbe Isusove i Matija Štahan, novinar portala bitno.net. Dobrodošli. Hvala lijepa. Hvala lijepa. U emisiju se možete uključiti i vi, dragi naši slušatelji i dragi pratitelji, putem SMS-a na broj 099 460 9988 ili putem komentara na video prijenos uživo putem Facebook stranica Hrvatskog katoličkog radija. Biskupe Košiću, voljeli bismo čuti evo što je to poslušnost na početku emisije. Znamo da ju možemo promatrati i u onom građanskom smislu, ali zanima nas ovaj crkveni, vjerski. Dakle, što poslušnost podrazumijeva i tko treba kome biti poslušan u crkvi? Najprije bismo svi kao vjernici, kršćani, trebali biti poslušni Bogu. Imali smo baš u nedjelju čitanje iz Lukina evanđelja o preobraženju gdje Bog Otac svom sinu kaže ovo je sin moj, slušajte ga. Dakle, poruka je to za sve koji slijede Isusa Krista da ga trebaju slušati. To je prvotno što se poslušnosti tiče. Dakako da je crkvena zajednica oblikovana kao i druge zajednice gdje netko nosi veću odgovornost i donosi neke odluke koje onda obavezuju čitavu zajednicu i traži se jedna poslušnost, dakle, koja čini tu zajednicu homogenom da ona zajedno nešto poduzima ili nečeg se odriče. Posebno su tu u toj poslušnosti, rekao bih, tangirani naši redovnici i redovnice koji daju i zavjet poslušnosti, ali i svećenici, đakoni i biskupi koji pred zarediteljem obećavaju poslušnost svom poglavaru i čak isto tako potpisuju da će u svojoj službi, dakle u crkvi biti vjerni, bilo biskupi velikom, odnosno prvom svećeniku papi, dakle bilo svećenici biskupu i đakoni također, a i vjernici. Svi smo u nekom smislu jedni drugima upućeni, a oni koji nose veću odgovornost sigurno da imaju i veće obaveze, ali i veći nekako uvid u čitavo stanje crkve i društva, i kada oni nešto traži se jedna poslušnost koja nije opet neka slijepa, više bi ja rekao da je neka dijaloška, ali je ipak važno da funkcionira zajednica i da nekako svjedočimo svi neko jedinstvo u smislu nekih vrijednosti i nekih stavova. Dakle, izvori poslušnosti su svakako Sveto pismo. Vi ste spomenuli jedan dio, a tiče se katekizma katoličke crkve, to je zakonik kanonskog prava. Dakle, nije neko se domislio da moramo biti poslušni odjednom, dakle preko noći, nego je to formirano dugo. Spomenuli ste da redovnici daju zavjet poslušnosti. Patre Reniću, na čemu se ona temelji i kome se obećava što? Kolika je razlika između zavjeta poslušnosti koju daju redovnici od obećanja poslušnosti koju u trenutku ređenja daju dijecezanski svećenici? Ja bih se vratio korak unatrag. I biskupi, vi ste poentirali na to da je naravno i stvar vjere, da nekome moraš dati svoju vjeru, ali to je i stvar čisto našeg ljudskog stanja. Ja bih rekao da to nije nešto
biti poslušan nije nešto što je isključivo kršćansko, nije nešto niti što je isključivo religijsko, nije čak ni nešto što je isključivo vezano uz neku zajednicu ili zakon, to je ljudska je to stvar. Kolega Matija će biti zadovoljan ako kažem, ako citiram Boba Dylana koji kaže bio to Bog ili Sotona, nekome moraš služiti. Znači, tako smo i mi u situaciji da parafraziram taj citat, da i mi moramo nekome biti poslušni, moramo nekoga slušati, moramo nekome dati svoje povjerenje. Evo recimo da se svi u prvom koraku nalazimo u jednoj takvoj situaciji, izbor, tako da izbor nije slušati, ne slušati, biti slobodan, ne biti slobodan, nego kome darovati slobodu, da tvoja sloboda što više i raste. A to se onda sasvim zgodno, zapravo to razmišljanje je pretpostavka razmišljanja o redovničkim zavjetima. Redovnički zavjeti proistječu iz Svetoga pisma, znači oni se temelje sve skupa na životu Isusa Krista. A poslušnost, odnosno ti redovnički zavjeti, nazivamo ih evanđelskim savjetima, znači za one koji, rekli bismo na neki način, hoće više. Redovnički zavjet je darovanje poslušnosti, redovnički zavjet poslušnosti, to je darovanje vlastite volje, darovanje vlastite slobode Bogu na raspolaganje. Jer i Isus je bio poslušan. Kad malo pogledate, Sveto pismo je tu jasno, on je bio poslušan Ocu i prihvatio je poslanje da primi tijelo i da bude naš otkupitelj. Čak, što je zanimljivo, Sveto pismo eksplicitno, evanđelja kažu da je bio poslušan i svojim roditeljima, što je opet nova razina poslušnosti. Tako redovnički zavjet ima, ja bih rekao, dva glavna izvora, kako ga razumijeti. To je prije svega taj biblijski, gdje mi, redovnici, nastojimo, darujući vlastitu volju Bogu na raspolaganje, nasljedovati Isusa Krista. Evo, to je ta strana. A zatim drugi aspekt tog redovničkog zavjeta poslušnosti ovisi o načinu života redovnika i njihovom poslanju. Čak i pustinjaci, dok još nisu imali nekog poglavara, recimo tako, bili su poslušni svome duhovnom vođi. To je ono što je svome duhovniku, učitelju. To je ono što se tiče tog prvog aspekta. Ali kasnije, kad su redovnici počeli živjeti u zajednicama i imati svoje poslanje kao dio zajednice, znači, a zajednica je jedno svojevrsno apostolsko tijelo, kao što je na kraju krajeva i crkva mistično tijelo, jasno da bi onda poslanje i život zajednice bio uspješan pod tim evanđelskim vidikom, ali i ljudskim, jasno netko ga treba voditi, netko ga treba koordinirati, od nekoga mi to poslanje trebamo primiti i tu naravno najvažniju ulogu imaju redovnički poglavari. Vi ste spomenuli slobodnu volju, slobodu, dakle savjest. Što se tiče Svetog Ignacija, on je osobito bio poslušan nauku crkve pa i papi, pa i kaže ako bi se njemu učinilo nešto bijelo, a crkva proglasi da je to crno, da bi on vjerovao da je to zaista crno. Koliko znači to ako položimo zavjet poslušnosti da se mi možda odričemo svoje savjesti ili možda svoje osobne slobode? Savjesti se ne možemo odreći, ne možemo se odreći ni razuma. Razumski je nemoguće nama, barem zdravim ljudima, dok smo zdravi, nešto što vidimo da je crno vjerovati da je bijelo. Dakle, Ignacije očito ima tu drugačiju poruku. Ne bismo rekli da on sad pretpostavlja neko nasilje čovjeka nad vlastitim razumom ili vlastitim osjećajima. Osjećaje ili neke spoznaje koje imamo ne možemo samo tako kontrolirati, ali možemo kontrolirati ponašanje. I Ignacije, on je bio jako svjestan važnosti jedinstva u crkvi. Ja bih rekao da je to, kad govorimo o poslušnosti, moramo uvijek imati na umu što je svrha poslušnosti. Svrha crkve jest spasenje duša, a crkva je po prirodi zajednica u kojoj je najvažnija ljubav. Čuvati to zajedništvo je sigurno među vrhovnim vrednotama života u crkvi. I mislim da je Ignacije htio to istaknuti. On ima jedan princip koji se zove agere contra, činiti protivno, gdje kaže ako osjećaš poteškoću u življenju neke moralne vrednote ili se bojiš nečega, što je naravno vrednota,
bojiš se dovoljno Bogu darovati, onda on kaže, onda pritisni još jače. Znači onda reci, idem biti poslušan, pa makar i u značenju da je crno, bijelo, bijelo, crno, no, ako to tako papa kaže. Jer je bio svjestan, pazite, on živi u jednom vremenu gdje je jedinstvo crkve i to zajedništvo bilo jako ugroženo i sam je imao, naravno, čak i svojih okršaja sa učiteljstvom crkve u to doba, ali uvijek je insistirao na to da se mora darovati povjerenje onome kome je Bog dao povjerenje, a to je papa. Poslušnost se od ovih svih zavjeta, odnosno evanđelskih savjeta, nekako čini najtežom, pogotovo u današnje vrijeme. Kolega Štahan, kako vi gledate na poslušnost u crkvi? Poslušnost u crkvi uvelike je uvjetovana položajem koji član crkve ima u njoj. Je li on hijerarhijski ili izvan hijerarhijski pojedinac, jer pravila su znatno jasnija, premda i unutar njih postoji prostor za slobodu, nadahnuće i stilove pojedinih osoba u crkvenim redovima, u župama, biskupijama, dakle u svemu što je jasno strukturirano. Ali s druge strane tu je položaj laika koji je najslobodniji, rekao bih, što se tiče poslušnosti u crkvi, jer s jedne strane ne može imati izravnog institucionalnog utjecaja kao kler i zato mu je dopušteno u najvećoj mjeri zastranjivati, tako reći, što se tiče poslušnosti, kako u slijeđenju neke vrste pravila ili naloga, tako i u poimanju istina vjere. Poslušnost je u današnjem vremenu zapravo jedan od sastavnih elemenata, uvjetno rečeno, liberalne ideologije koja je prožela pozapadnjeni globalizirani svijet i danas se neposlušnost u crkvi čini nekom vrstom podlijeganja duhu onoga svjetovnog. Dakle, čini se da je neposlušnost uvelike prožela i crkvu, s jedne strane od onih koji bi je željeli reformirati u nekakvom, uvjetno rečeno, protestantizirajućem smjeru, primjerice u Njemačkoj, ali s druge strane da čak i oni koji vode crkvu, primjerice Papa Franjo, neću reći da promiču neposlušnost, nego da ostavljaju prostora izjašnjavanju, izražavanju vlastitih želja i htjenja, primjerice kroz ideal sinodalnosti, gdje svatko može iznijeti neko svoje viđenje, gdje se ponovno otvara prostor dijalogizaciji i gdje neka vrsta male neposlušnosti može niknuti u neki novi duh u crkvi, bio on plodonosan ili destruktivan. Položaj laika ovdje je najparadoksalniji zapravo, jer on, iako može biti neposlušan, tom neposlušnošću ponekad može biti i spasonosan. Dakle, u trenucima kada crkvena hijerarhija zastranjuje ili kada nije dorasla duhu vremena i trenutku ili kairosu, a to se kroz povijest događalo u više navrata, onda upravo ta laička snaga može biti ono što će držati crkvu, možda i pretenciozno rečeno, na okupu, ili što će joj udahnuti onaj njezin smisao i održavati je kao pulsirajuće tijelo koje je još uvijek živo. Možemo krenuti i s primjerima ako želite, a možemo i kasnije prijeći sa apstrakcija na konkretno. Kad govorimo o poslušnosti, onda se nekako podrazumijeva da postoji neposluh, odnosno u situaciji u kojima dolazi do neposlušnosti, a onda posljedično i do kažnjivih djela i kazni. Koliko je ta tema zapravo ozbiljna, govori i činjenica da je cijela jedna knjiga zakonika kanonskog prava posvećena kaznenim mjerama u crkvi. Biskupe, koje su posljedice neposluha? Za čime vi kao biskup posežete u kaznenim mjerama i u samim kaznama? Zakonik navodi okajničke kazne, neke kaznene lijekove. Što bi to bilo? Koji je njihov cilj? Cilj je ljekovit, odnosno možemo reći to je čak izraz ljubavi. Kako god to možda teško prihvaćaju oni koji dobivaju neku kaznu, onaj tko je odgovoran kao otac u obitelji, on ne može, to je Sveti Pavao govori to, govori Biblija o tome da otac stegom odgaja svoje sinove, dakle i kada oni hoće nešto po svojoj volji, on im nešto mora i zabraniti, ali za njihovo dobro. I kada im nameće nešto što im nije po volji, evo to je zapravo izraz ljubavi. Tako da te kazne koje su predviđene i koje moraju poglavari u crkvi primjenjivati
nije zato što, ne znam, oni se sad iživljavaju ili žele nekomu nametnuti neko zlo ili nekakav način ponašanja koji ga nekako kažnjava, nego da se čovjeku pomogne, da ga se spasi. To je možda ovako idealno rečeno, ali svakako da evo, je važna ta čitav kontekst. Mislim da, evo i Papa Franjo je spomenuo, to bi bolje pater provincijal mogao reći, on je Isusovac, on puno tog razabire, puno tog, dakle, kao i Isusovci želi staviti na čekanje, na provjeru. Evo, naš blaženi Alojzije nikako da dođe na red za kanonizaciju i tako dalje. Znači, to su neki prostori koji omogućuju da se stvari provjere. Evo, ja bi se sjetio, one kažu da je to Agustin rekao, a neki drugi da je to Grgur veliki, da je zapravo u nužnim stvarima jedinstvo, a u dvojbenima je sloboda, a u svima ljubav. Evo, kako to sad spojiti, dakle, da znamo što je to nužno. Evo, tu se možda svi ne slažemo, ali svi ćemo ipak kao kršćani reći da je poštivanje Svetog pisma, riječi Božje, da je on za Božje zapovjedi, da su tu bitne, dakle, stvari koje trebamo svi jednoglasno prihvaćati. A evo, izborit će se negdje netko i za neki svoj vlastiti izraz ili oblik ponašanja, ali ipak to mora biti nekako u skladu s onim jedinstvom koga poglavar, posebno Sveti Otac, kao simbol jedinstva crkve zastupa. Da, kad ste rekli o sinodi, tu je bilo isto nešto, čini mi se reći, to možemo i kasnije, to je stvarno jedna velika tema, tu se sada otvara i u crkvi. Evo, mislim da je to mudro od Pape Franje što je pokrenuo taj sinodalni hod u čitavoj crkvi, jer je u Njemačkoj došlo do zapravo nekog, reći ću, barem tako se percipira, skretanja i jednog odlaženja u neke nepoznate putove, čak neki govore o reformaciji u crkvi ponovno u Njemačkoj. Svakako, evo, dobro je to preispitati i kad se to stavi u kontekst da čitava crkva traži taj jedan sinodalni način, dakle ta sinodalna zapravo bi bila logika da crkva funkcionira odozdo, da se svakog pita, da svi raspravljaju o svemu. Dok je hijerarhijski, znači princip onaj koji jednostavno, ne znam, papa, biskupi, provincijali, poglavari zajednica kažu ovako i tako svi idu i sigurni su da su na pravom putu. Evo, to je jedna dinamika, jedna i dijalektika koja svakako je važna, a nije niti u crkvi nepoznata. Provincijale Reniću, jesu li vam sva braća poslušna? I što ako i kada nisu? Kako to rješavate? Je li prvo razgovor? I zanima me, evo, jeste li ikada izrekli koju kaznu i kakvu mjeru i ako nam možete navesti neke primjere? Da, Isusovci obično podrazumijeva se kao Isusovci, kod vas je poslušnost jako važna, kod vas je poslušnost tvrda i tako dalje. Obično kažem nekima, čujte, nekad zna biti poslušnost u družbi Isusovoj puno je lakša nego drugdje. Ono što je, možda je čak i teško biti provincijal baš zbog tog razloga u družbi Isusovoj, jer je poslušnost vrlo dijaloška. Sveti Ignacije u našim ustanovama, znači u našim temeljnim dokumentima, ja nekad imam dojam da nije predvidio situaciju da Isusovac neće biti poslušan poglavaru. Tako da onda ako i dođe takva situacija, onda smo u gabuli, odnosno moram posegnuti za kanonskim zakonikom, a to ne miriše na dobro. Znači, obično je stvarno ozbiljna stvar. Mogu reći, kod nas je vodstvo osobno, svake godine provincijal mora razgovarati barem jedanput sa svakim članom i tako da je kod nas svake godine neka vizitacija, ne samo povremena, i vodstvo je po definiciji osobno, znači baš Isusovac prima poslanje od poglavara i s njim se mora naravno zajedno razlučivati o tom poslanju. Kad ste spomenuli, evo, čisto konkretan primjer, ja u 5. godina sam duboko u 5. godini provincijalata, koliko se ja sjećam, nikad nisam izrekao nikakvu kaznu, pogotovo ne službenu. Mislim da sam jedanput izrekao, odnosno napisao kanonsku opomenu pravu, ali to je, naravno, nije stvar samo poslušnosti, nego možda nečeg sasvim desetoga, odnosno nekog problema u ponašanju, recimo tako.
Tako da kod nas je to nešto drugačije, što je u jednu ruku može reći čovjek pa dobro, ne morate tako posezati za kaznama, ali s druge strane ponekad ti i otežava situaciju ako stvarno imaš problem. Jer ne moramo, u redu je sve dok dobro funkcionira, onda je sve zlatno i sjajno. Ali čujte, ljudi smo i ponekad se zna pojaviti konkretna poteškoća, konkretan problem, a ti moraš učiniti da naše poslanje kao jednog apostolskog tijela, kao jedne zajednice dobro funkcionira. Tako da tu smo u situaciji da poslušnost stvarno zahtijeva dosta razgovora, jer na kraju krajeva opet, ako kazniš čovjeka nisi tu ništa dobio, znači, ili ako ga moraš pod poslušnost na nešto poslati, pozvati, ako on to srcem ne prihvati, jasno da onda sam posao neće biti obavljen kako treba. Tako da je radi samoga poslanja važno je da pronađemo rješenje da nekako se usklade srca, neću reći želje, nego da se srca usklade koliko je god moguće, evo, s Božjom voljom. Biskupe, jeste li vi imali konkretnih poteškoća, konkretnih problema? Kako vama vaši svećenici u biskupiji pristupaju? Jel prvo započnete s nekim razgovorom, s dijalogom? Ja mislim da dobro funkcioniramo, da smo jedna gotovo obitelj, braća, ali da je bilo je tih događaja koji mi nisu dragi, koji, evo, kad su napuštali neki službu, a što sam drugo mogao, dati mu suspenziju, dakle to je jednostavno po kanonskom pravu moja dužnost, ali evo, drugo je kada se nekoga zatekne, on ne bi još možda otišao, ali mora mu se to, jer se mu dokaže da nije nešto u redu i baš prema propisima činio, tada dobiva također takvu opomenu najprije, a onda poslije i samu suspenziju ad divinis. A to je svakako pitanje koje nije drago nikome, ali evo, događa se. Mislim, ljudi smo i možda su se takve okolnosti stvorile koje nije i dotični ni želio, ali u kojima se našao i nije drugo bilo moguće nego da se primijene na njemu te kazne. Ali evo, u biti to nije glavni dio biskupove službe i odnosa sa njegovim svećenicima, to je prvotno poslanje biskupa da se s njima dogovara, da se brine, da sve župe imaju svećenike i dakle to i premještanje i to je nekada mučno, treba se svakim dogovoriti, ja vidim ovako, a on možda vidi drugčije, pa onda ako se ne dogovorimo, mislim nema smisla napisati dekret jer se neće, evo što kaže i provincijal, ispuniti dekret. Dakle, to je bilo takvih isto razgovora koji nisu završili uspješno ili bilo je očito i takvih koji su, netko će sa strane reći, bili promašaji gdje sam donio neku odluku koja se vidjelo da za godinu dana se mora promijeniti, ali možda je bilo korisno i to da je već te godine bio maknut na drugu, pa će sad na treću službu možda sjesti tamo gdje mu je i mjesto. Evo, to su nekada neki također problemi i u tim našim komunikacijama. Jesu li premještaji svojevrsna kazna? Mogu li oni biti kazna? Pa ne bi smjeli biti. Mislim, ja tražim da svakomu to bude na neki način mjesto i način rada koji mu odgovara. To je vrlo važno, ali mi smo i mala biskupija i nemamo mnogo mogućnosti, a opet nemamo ni puno klera, tako da je sve to uvjetovano i mislim to su okolnosti koje i znaju moji svećenici, prema tome se i ponašamo. Mislim da je svakomu jasno gdje smo i što možemo. Evo, sad je taj potres došao, mislim sad nekoga slati na župu koja mu je srušena, isto nije jednostavno. Znate, to se sad mora isto pažljivo, ali opet svima nam je tako. Tu smo svi u tom sada problemu, u toj nevolji. I što možemo činimo, evo, jedni drugima pomažemo, ja sam na terenu, često sam u razgovoru, imamo mjesečne sastanke svi zajedno i mogu mi uvijek doći, tu nisam nikad zatvorio vrata i nenajavljen svećenik, rekao sam uvijek može biskupu doći, jel? Ako je u kući, ako ne znam, nema neki drugi program ali može se taj program prekinuti, barem da se pozdravimo i tako da, mislim, je ta atmosfera koju bi ja želio stvoriti, ne znam koliko je, neki kažu da je, neki ništa ne kažu, vjerojatno ne misle tako, ne mogu sad ja to sam sebe ocjenjivati, ali želio bih da bude jedna bratska atmosfera jednog razgovora, jedne
pristojne, ugodne atmosfere gdje smo svi u međusobnom poštovanju. Jeste li vi kao biskup i vi kao provincijal imali poteškoća s poslušnosti? Tko vama i u kojim slučajevima može izreći neku mjeru ili evo kaznu? Pa čujte, može se reći, ne znam, kad sam postao biskup nije mi bilo baš ugodno. Mislio sam kad sam išao prema nunciju, kako ću ja to njemu objasniti da to ipak nije za mene, ne? Ali evo, nije bilo više izlaza, već je bila stvar riješena i tako da su nekada te stvari već stavljene pred gotov čin. Barem te službe, tako ja čujem zadnje vrijeme, čak da ih je sve više onih koji ne prihvaćaju, koji jednostavno ali evo, mi smo dali to povjerenje, tu poslušnost svojim poglavarima na ređenju, pa sad dali u ovoj ili onoj službi u crkvi nešto što mi se odredi, vršim onako kako najbolje znam i mogu. Evo, tko bi to mogao da kako? Tu su kongregacije za biskupe, to je kongregacija koja prati biskupe, ali ne znam, za redovnike, odnosno posvećeni život koja prati redovnike i na kraju sam Sveti Otac, ali to su apsolutno autoriteti, ali mi smo kao kolegi, biskupi međusobno i imamo pravo jedan drugoga ispravljati i jednom drugomu reći svoje mišljenje o nekim nastupima i nekim djelovanjima. Kad se savjetujemo, tu je dobro da nastupamo kao jedan kolegijum koji bi trebao dati jednu ovu poruku nekog jedinstva i crkvenog zajedništva. Ko je prvi iznad vas? Je li to nunci? Pa onda ide kongregacija ili pa nije, zapravo je kongregacija i papa. Jer nunci je samo neka tu veza. On tu to što kongregacija, na primjer, ako ima kakvih primjedbi meni govori, odnosno što ja imam njoj ili prema Svetoj Stolici, evo tu je on nekakav posrednik, bih rekao, nije on neki moj pretpostavljeni. Čak evo recimo u našoj metropoliji, metropolita jest formalno na čelu te crkvene jedinice, mi imamo koliko 4-5 biskupija koji smo sufragani, ali po crkvenom pravu metropolita zapravo ima dužnost samo intervenirati ako bi sufragan bio više od mjesec dana izvan biskupije, onda ga treba tražiti ili Svetoj Stolici tu vijest javiti. Inače drugo, mi smo jednaki zapravo, kada dolazi biskup pa i nadbiskup, ne znam, u drugu biskupiju, treba se javiti, treba na neki način pitati za neku službu ili za nekakav sakramenat i tako dalje. Provincijale, problemi s poslušnosti? Pa, problemi su, a čujte, ja ne bih rekao... Možete li vi reći ne? Tu, inače nisam ljubitelj te razlike, eufemizma, nije problem nego izazov, ali kad je riječ o poslušnosti, tu prilično je jasna razlika kad je problem, a kad je izazov. Izazov je često i mogu reći, mogu potpisati sve što je biskup Vlado rekao. Jedan od izazova je upravo kada moraš prihvatiti nešto što smatraš da nisi baš da ne možeš, evo, ja sam tu supermen i samo čekam kad će me netko pozvati da postanem provincijal ili poglavar. I bio sam par puta u takvim situacijama, kad sam prvi put bio poslan da budem superior, istina, u jednoj maloj zajednici poglavar, već tad sam dvojio, čekaj malo, oče provincijal, jeste vi sigurni u tu odluku? A onda naravno i kasnije kad je imenovanje za provincijala, to nije nešto što se treba gurati. Obično kažu, ako se netko gura da bude provincijal ili biskup, treba ga podhitno spriječiti, ne zato što je častohlepa, nego zato što očito u njegovoj glavi nešto ne funkcionira dobro. Tako da stvarno tu čovjek može doći u situaciju kada treba odvagivati svoje snage, ono što on vidi, a onda naravno opet imati određeno povjerenje u onoga koji ga šalje. A sada da baš čovjek ima neki veliki sukob ili nešto, pa dobro, i tu je znalo biti, i tu zna biti. Moraš porazgovarati s nekim, pa i poglavarom, nekad i reći, ok, ne slažem se s ovim ili ovim. Mi imamo čak predviđenu instituciju admonitora, što bi na hrvatskom bilo onaj koji upozorava, da bi svaki poglavar trebao imati nekoga u zajednici, obično je to neki stariji redovnik, koji ga može upozoriti na nešto što možda sam ne vidi, a njegovi savjetnici mu možda ne kažu. I provincijal ima svoje savjetnike, imam ja svoga admonitora, a na kraju krajeva svake godine i ja imam svoj račun o savjesti, razgovor s poglavarom, a to je u ovom slučaju vrhovni poglavar Isusovačkoga reda, od kojega i jesam dobio poslanje da budem provincijal.
Poslušnost može biti zauzeta, djelatna, može predlagati i poticati. Tu su nekako na testu vjernici laici o kojima ste govorili na početku, kolega Štahan, da oni nekad crkvu mogu držati, usmjeravati, što je, vjerujem, i poželjno. Tu su i katolički novinari, evo tu ste i vi kao novinar na portalu Bitno.net. Koliko je poželjno da, evo, novinari, da laici nekako usmjeravaju crkvu, da daju kritiku, i možete se osvrnuti i na ovaj slučaj koji se dogodio u Njemačkoj, koji ste vi spomenuli, a kasnije i biskup, ide se u put prema reformaciji? Laici koji daju kritiku, posebice ako su novinari, imaju veliku moć koja može biti i pozitivna i negativna, to jest i konstruktivna i destruktivna, isto kao što primjerice kada netko kada netko polazi od pozicije neslaganja sa crkvenom hijerarhijom, bilo da je riječ o primjerice novinarima koji su, sjetimo se onih prvog otkrića masovnih seksualnih zlostavljanja u Bostonu ranih 2000. godina, dolazili u izravne sukobe sa, dakle, biskupima i crkvenim klerom, zapravo su, a neki od tih novinara bili su katolički vjernici, laici, zapravo su spasili obraz crkve ukazujući na njezine vlastite grijehe i zastranjenja. A s druge strane, ako si netko uzima za slobodu kritizirati crkvu iz nekih drugih perspektiva, može nanijeti i mnogo štete. Tako da katolički novinari imaju veliku odgovornost prema društvu i prema crkvi. Što se tiče slučaja u Njemačkoj, zanimljivo je koliko je zapravo, iako crkvu u javnosti i posebice kroz medije bije glas da je institucija sklona stezi i dakle gdje nema puno sloboda za njezine članove, dakle upravo slučaj sinodalnog puta u Njemačkoj koji znatno liberalnije i permisivnije pristupa seksualnoj etici kao očito ključnom pitanju našega stoljeća, barem u ovoj prvoj petini, pokazuje koliko je ona fleksibilna i koliko toga još uvijek može biti formalno unutar crkve, iako se zapravo udaljuje od mnogih, ne dogmi, oni nisu doveli u pitanje dogme, nego mnogih učenja tradicijskih koja zapravo prate crkvu od samih početaka, a vrlo se dobro može argumentirati da su utemeljena i u Svetome pismu, poput primjerice braka između muškarca i žene ili nepričešćivanja razvedenih i ponovno vjenčanih. Dakle, čak i u Hrvatskoj imamo mnoge koji djeluju s pozicija nominalnog katoličanstva, a zapravo im je funkcija podrivanje povjerenja u crkvu ili katolički nauk. Tako da treba zapravo srušiti mit o tome da je crkva restriktivna po pitanju nekakvog zauzdavanja vjernika, upravo suprotno, oni imaju mnogo slobode. S druge strane, sloboda kritike postaje nužnost kada crkva, a to se djelomice dogodilo crkvi u Hrvatskoj, iz pozicije društvene nemoći dođe na položaj barem institucionalne, barem prividne moći. I tada ona zna okoštati, njezine strukture znaju postati samodostatne, ona više nije u onoj mjeri sol zemlje kao što je primjerice bila crkva u komunizmu, nego zbog nerijetko i svjetovnih pogodbi postaje previše opuštena crkva koja ne dovodi dovoljno u pitanje neke primjerice zastranjenja vlasti ili općenito smjerove u kojima se društvo kreće, ili čak i ako dovodi, nema onu istu vrstu privlačnosti koja bi privlačila mnoge mlade vjernike u crkvu. I to je jedna opasnost s kojom će se suočiti i crkva u Hrvatskoj. Mi jesmo nominalno još uvijek dominantno katoličko društvo, međutim svatko tko poznaje mlađe naraštaje vidi koliko oni, čak i ako imaju tu formu katoličanstva, su zapravo ispunjeni nekim nježno rečeno postkršćanskim sadržajima. Dakle, tu će upravo uloga laika biti presudna za prepoznavanje neke pretjerane opuštenosti s jedne strane institucionalne crkve, ali i grešnosti nekršćanskog svijeta i sve postkršćanskijeg društva u kojemu živimo, kako bi mogli dakle održavati plan vjere i privlačiti i nove vjernike u okrilje crkve i čak možda iznutra pomalo i reformirati
samu crkvu, ponovno je osvježiti. Jer podsjećam na ono što je još prije pola stoljeća pisao tada nadbiskup Ratzinger, dakle da je ponekad potrebno inzistirati više na kvaliteti nego na kvantiteti, što se vjernika tiče. Koliko ste vi u svom radu do sad kao katolički novinar bili konstruktivni, jeste li ponekad bili destruktivni? Kad ste se javljali za riječ, odnosno osjećali potrebu da nešto morate napisati, da budete korektiv? Dakle, vezano za crkvu, za hijerarhiju, za istupe biskupa ili za nekakve situacije koje su vama bile malo? Više sam u javnosti govorio nego li sam pisao u kontekstu pandemije koji nas opsjeda već 2 godine, a koji je posebno zanimljiv jer je s jedne strane toliko nov i s druge strane toliko je intenzivirao dosadašnje tendencije u našemu društvu da je sve nekako uvećano došlo pred nas. Tako da ja sam u pandemijskim okolnostima zamjećivao kako se sve manje unutar crkve počinjemo ponašati kako se sve manje ponašamo kao kršćani, a sve više se počinjemo ponašati kao manihejci, odnosno kako previše crno-bijelo gledamo na stvari i kako se dijelimo u tabore, banalno i grubo medijski rečeno vakserske i antivakserske, koji potpuno isključuju one druge. Dakle, s jedne strane imali smo stajalište da je moralno superiorno primjerice cijepiti se i neposlušno spram pape ne željeti se podvrgnuti cijepljenju, a s druge strane imali smo stajalište da je cjepivo žig zvijeri i da oni koji su se cijepili su osuđeni na praktički vječnu propast, a stado malo su oni koji se nisu cijepili. Upravo to je ta manihejština o kojoj sam govorio, dakle odveć radikalno poimanje, dijeljenje unutar same katoličke crkve, a uostalom znamo koga se definira kao onoga tko dijeli i unosi razdor, gdje nema potrebe za time. Primjerice, kada bi se konzultiralo one temeljne dokumente i više im se pozornosti pridavalo, čak i u katoličkim medijima i u katoličkim kontekstima, kao što je bilješka Kongregacije za nauk vjere o cijepljenju, tada se vidi da ona opravdanim drži i jednu i drugu opciju. Dakle, i cijepljenje i necijepljenje, to govorim samo kao o najrecentnijem užarenom primjeru, i da nema potrebe za sektaškim pristupom i da smo izgubili nešto od onoga slijeđenja Krista koje smo baštinili i kao da smo postali sljedbenici proroka Manija. Dakle, ponekad je naravno potrebno povući jasnu granicu između dobra i zla. Ono se ponekad manifestira toliko očevidno da primjerice kada u Rusiji patrijarh Kiril nekakvim pseudo-metafizičkim kvazi argumentima opravdava rusku agresiju na Ukrajinu, možemo to prilično jednoznačno definirati kao zastranjenje, ali s druge strane da nije sve pitanje dobra i zla ili biti ili ne biti, nego da i unutar katoličanstva može postojati sloboda za više odluka i da nije svako pitanje nužno presudno apokaliptičko pitanje. Na kraju smo emisije. Biskupe, evo još samo kratko vaš osvrt. Nismo se puno dotaknuli ove teme pandemije, a tu je bilo nekih primjera neposluha i od strane, možemo reći, klera, ali i od strane laika. HBK je izdavala nekakva priopćenja, stalno vijeće također. Dakle, koliko su vjernici, laici obvezni biti poslušni i kako vi gledate na to? I u kojim pitanjima? Da, pa mislim da generalno govoreći je crkva ipak položila taj ispit, pa i hijerarhija u odnosu na ovu veliku pandemiju i problem koji je došao neočekivano i nismo se snalazili, i to je činjenica da se nismo snalazili. Recimo, ja sam znao reći kad su me neki pitali zašto sada te neke mjere, ali evo ja kad sam bio u ratu župnik, a nisam zvao vjernike da kad je uzbuna pod granatama moraju doći u crkvu, jel tako? Znači, postoje nekakva vremena i neke okolnosti u kojima se mogu dispenzirati nekakve obaveze koje su inače u redovitom smislu nužne da bi netko bio kršćanin, ali evo, tu je bilo takvo vrijeme, ta online, misa i te stvari, stvarno je to bilo nešto čudno. Sjetimo se onog velikog petka kad je papa sam bio na trgu Svetog Petra, jel? Tako da je to nešto što je sasvim novo bilo za vjernike, pa i u samoj HBK bilo je različitih mišljenja, bilo je pojedini biskupa koji su istupali na svoj način, a drugi drugčije.
a onda i recimo pitanje kad Justicija Pax daje izjavu o slobodi u odnosu na cijepljenje, a stalno vijeće ode premijeru i tamo kaže da to je uključeno, da se treba i COVID potvrda i tako dalje uzeti kao potrebna. Evo, sve u svemu, makar smo lutali, makar nismo bili uvijek na tom, da tako kažem, na visini tog zadatka, ali u biti smo to podnijeli, evo, strpljivo i ponizno, svjesni da smo se suočili s nečim nepoznatim, ali u biti svjesni toga da naša zadaća nije niti da budemo epidemiolozi, niti da budemo, ne znam, policajci u crkvi, da nikoga niti ne znam, pod maske stavljamo, niti tjeramo van iz crkve, nego da navještamo evanđelje. I to smo činili na ovaj ili onaj način, što veli Sveti Pavao, bilo zgodno ili nezgodno vrijeme, a dragi Bog i povijest nek potvrdi što je tu bilo dobro, što nije. Na kraju smo emisije, neke teme nismo otvorili kao što smo i predvidjeli prije emisije, dakle ovo je velika, važna tema kako i primjećuju naši pratitelji putem Facebooka, pa ćemo onda nekom drugom prilikom nastaviti. Hvala vam lijepa na gostovanju za danas. Hvala vam. Pozdrav. Poštovani slušatelji, dragi gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ja sam Branimir Gubić, a sutra je samo u Argumentima kolegica Danijela Dujmović-Ojvan. Doviđenja i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Krist. A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.